Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Visoki povjerenik za nacionalne manjine Organizacije za europsku sigurnost i suradnju sa sjedištem u Den Haagu posjetio je Mađarsku. Između ostaloga susreo se s članovima Odbora za narodnosti Mađarskog parlamenta s kojima je vodio višesatne razgovore. Želio se upoznati s radom odbora, mađarskom narodnosnom politikom, radom narodnosnih zastupnika i radom narodnosnih glasnogovornika, a zanimali su ga i suradnja i koordinacija rada između narodnosnih zastupnika, glasnogovornika i narodnosnih samouprava, postignuti rezultati i planovi narodnosnih zajednica u Mađarskoj. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Instant juha naslov je tjednog komentara iz pera Kristine Goher. Ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Ankica Gudeljević trećeg dana svog službenog posjeta Mađarskoj posjetila je Pečuh i u uredu Hrvatske državne samouprave imala sastanak s predsjednikom HDS-a Ivanom Guganom i glasnogovornikom Hrvata u Mađarskom parlamentu Jozom Solgom. U njihovoj pratnji posjetila je više hrvatskih institucija u Pečuhu. S obzirom da je to početkom ljeta omogućila epidemiološka situacija, redovita godišnja skupština Saveza Hrvata u Mađarskoj održana je u subotu 21. kolovoza u Kulturnom centru bačkih Hrvata u Baji. Na skupštinu krovne udruge Hrvata u Mađarskoj odazvalo se 80 članova i nekoliko uzvanika. Povodom blagdana Male Gospe na Santovačkoj Vodici održano je 12. hodočašće bačkih Hrvata i trojni susret prijateljskih zajednica. U organizaciji Hrvatske samouprave grada Pečuha održana je priredba pod nazivom Pečuški kermez, a u organizaciji Hrvatske samouprave Dombovara povodom proštenja na blagdan Svete Ane nadomak grada posvećen je Novi križ kraj Putaš. Sve je svečanost u divljem vrtu djetinjstva. Bio je naslov svečanosti otvaranja nove školske godine u Hošigu. Gradišćanski Hrvati pak organizirano svako ljeto pješače u 3 grupe iz Kiseka, Bizonja i Kolnofa u Celjeta, koje je bilo i ove godine. U organizaciji Hrvatske samouprave Daranja u sklopu programa Dan sela priređen je Hrvatski dan i posvećena obnovljena crkva. Pomoć Keresturskoj vjerskoj zajednici. Dogovoreno je kako će od jeseni u Keresturu mjesečno jedanput svete mise služiti župnik koji će dolaziti iz Molve. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.